Gospođo von der Leyen, nakon što ste glumili Božicu zdravlja, ispalili 70 milijardi eura na lažna cjepiva, zbog kojih je umrlo najmanje 12 tisuća građana Europske unije, sada glumite i Božicu rata. Nakon što su stotine tisuća ljudi ubijene u ratu u Ukrajini i raseljeni milioni ljudi iz Ukrajine, vi sada želite produžiti tu agoniju i uzeti još 50 milijardi eura građanima Europske unije, a koja će biti posljedica toga? Hoće li doći mir? Neće. Poginuće još najmanje 100 tisuća ljudi koji ne bi poginuli ako zaustavimo ovaj rat. A kako se ovaj rat može zaustaviti? Pregovorima, oružjem se ne može zaustaviti. Smrću mladih ljudi ovaj rat se neće zaustaviti. To svi znamo, ali nažalost ne želimo to priznati.